U pisanoj izjavi, odnosno obavještenju koje je Aldin Širanović uputio svom advokatu Mirnesu Ajanoviću 7. marta, navodi se da je Aldin prijetnje prijavio MUP-u Tuzlanskog kantona, tužilaštvu, federalnoj upravi policije kao i ambasadama Engleske, Švedske, Njemačke, Austrije, Francuske i Sjedinjenih Američkih Država. Preporučenom pošiljkom, kako kaže Ajanović, izjava Aldina Širanovića stigla je jučer, nakon čega je proslijeđena kantonalnom tužilaštvu. Obratio mi se dakle Aldin i u tome stoji: obavještavam vas kao mog branitelja, advokata, da sam zbog prijetnji mojoj porodici, odnosno prijetnji likvidaciji mene, moje supruge i mog djeteta, prinuđen privremeno napustiti Bosnu i Hercegovinu. U izjavi Širanović navodi da su mu prijetnje upućene od strane osoba koje su izgubile političke položaje nakon demonstracija, kao i od onih koji su htjeli upotrijebiti demonstracije građana u lične interese u cilju uspostavljanja vlasti koja će služiti, kako kaže, političko-mafijaško-tajkunskoj grupi. Ajanović ističe da je posljednja prijetnja došla od strane organa van Bosne i Hercegovine. Evidentno da je ta prijetnja bila toliko ozbiljna da je on, kako ističe sam u ovom dopisu, bio u situaciji da zbog nemogućnosti domaćih organa da mu obezbijede sigurnost, a vidjeli ste sami što se sve događa u ovim situacijama ovih zadnjih dana, pa je po pitanju samih okolnosti kako vlast djeluje, pravosudni organi, oni su sami pod pritiskom. Obzirom da mu se, kako kaže u izjavi, ne može garantovati sigurnost, Aldin Širanović nije naveo destinaciju na kojoj će se nalaziti, ali pisanim putem je istakao da će biti u kontaktu sa Ajanovićem, posebno u slučaju bilo kakvih poziva od strane pravosudnih organa. Nakon što bude dobio garanciju da će mu porodica biti bezbjedna, Širanović navodi da će se vratiti u Bosnu i Hercegovinu i lično izvijestiti javnost o svim razlozima, činjenicama i dokazima.